Otkad smo pustili najavu priče koju ćete sada vidjeti, mailovi, pozivi i poruke na tu temu nam ne prestaju stizati. Liječnik i navodna medicinska sestra o kojima sada već cijela zemlja bruji. Prosti, prljavi, neprofesionalni, nisu parodija ili neka naša šala. Oni doista liječe pacijente u domu zdravlja u Obrovcu. Prijavu na osebujnog liječnika s nevjerojatnim rječnikom otišao je provjeriti Mato Barišić. To što su on i snimatelj Marino Gregurev zatekli u ordinaciji, malo je reći da je šokantno. Ja to ne mogu prepričati, najbolje je da sami pogledate. Tvrdim, najbolji doktor države ove u kojoj živimo je doktor Goran Jusup, to sam ja. I to potpisujem pred svakim i kažem pred svakim, nije me sramota reći. A što je oko nas, sad ja vas dva ću možda uvrijediti, možda neću, što je oko nas hrpa smeća, hrpa hrpa srbadije, četništva, je. Ovo je doktor Jusup iz Obrovca, liječnik sa 30-godišnjim stažom. A ovo je njegova medicinska sestra, za koju pacijenti sumnjaju da je ikad završila tu školu. Ja sam čuo da vi zapravo uopće niste medicinska sestra. To nije istina. Vaši uzinu. Pa jeste vi završili školu za medicinsku sestru? Jesam. Jeste zaposleni ovdje? Jesam. Gdje ste se vi školovali za medicinsku sestru? U Zadru. U Zadru, u kojoj školi? Ne sjećam se iskreno. Kako se ne sjećate? To je bilo davno još. Prije 25 koliko imate godina? 25. Pa znači da ste završili školu prije 7 godina. Tako je, ali bilo je, ja mislim, ne znam, ne mogu se sjetiti. Hvala Bogu pa sam izborila. Ne želim se uopće pametiti, imala sam loše iskustvo s tom školom. Doktore, ali vaša sestra uopće završila školu? Medicinsku? Je. Koju? Medicinsku školu, srednju školu. Koju? Pitao sam vas, pa niste mi znali reći. Pa medicinsku školu, rekla sam vam to već jednom. Što vi na ušima sjedite, što bi se reklo. Dobro, nisam vas razumio. Prvi put kad sam vas pitao, rekli ste mi da ne sjećate se kako se zove škola. Vladimira Nazora. Škola se zove Vladimira Nazora. To je medicinska srednja škola u Zadru. Tako je. Dobro, a recite mi, završili ste prije 7 godina, kad? Točno. To je koja godina? Pa sad 2006. 7. Kako se, ne razumijem, 2006. 7. Ali to je bilo prije 13 godina, onda ste imali 12 godina, mislim. Ne znam točno koja godina je bila sad. Ali uglavnom završili ste medicinsku školu. Tako da je. odemo u medicinsku školu i tražimo vašu svjedodžbu, dobit ćemo ju. A zašto biste išli tražiti ono što ja ne prihvaćam i ne dozvoljavam? Zato što ljudi tvrde da vi niste medicinska sestra. Neki ljudi tvrde što hoće, neki lažu što hoće, ali ja sam ono što jesam. Spomenuta škola Vladimira Nazora u Zadru nije medicinska, već gimnazija, pa smo zbog toga kontaktirali Komoru medicinskih sestara. U registru Hrvatske komore medicinskih sestara nema osobe pod imenom Veronika Pecolaj. Inače, medicinske sestre su te koje vam mogu previti ranu, izvaditi krv, dati injekciju. Da, to bi prema opisu posla trebala raditi i Veronika. Radili uistinu, bojimo se i pitati. Sunčan proljetni dan, idila Zrmanje. Malo mjesto, a veliki problem. Ja ne znam, ja sad tu trenutačno tu gori, radi ili ne radi, ja nisam njegov pacijent. A niste? Hvala Bogu, da. Zašto hvala Bogu? Čovjek je obolije. Šta? Ja sam već obolije je. Aha. Sad vidim da ljudi odlaze i to od njega, ali što, da će doći kod drugih, stvarno ja ne bi znala reći. I inače nema mnogo ljudi u Obrovcu, pa poslije slučajno nailazimo na čovjeka koji ga osobno zna. Ovo je budala. Ko? Ovo je doktor. Ja sam ga prijavio. A vi ste ga prijavili? Ja sam ga osobno prijavio. A zašto? Zato što je nenormalan čovjek. I on može liječiti doli kod nas na Ugljanu, a ne ovdje. A recite mi, vi ste bili njegov pacijent? Jesam. A što vam je, mislim, na koji način je nenormalan? Nije me pregledao nikao u ambulanti, ni ništa. Ja imam problema sa venama, ja dolazim, on tamo sa nekom gospođom u njenoj sobi, a nije u ambulanti na radnom svom mjestu. I kad sam rekao da idem kod doktorice preko puta, on mi je jasno i kratko rekao, ideš kod k***tine i četnikuše. To je iskreno kažem. Tek 100-tinjak metara od središta mjesta Obrovački je dom zdravlja. Dobili smo informaciju da je liječnik u ordinaciji i da mu je HZZO već trebao otkazati ugovor, međutim doktor još uvijek radi. Ja crveno i bijelo nemam. Niste ništa dobili?
neka mi pošalju crno i bijelo, pa onda ću jer i to je to. Kako to mislite? Eto, kako sam rekao, tako mislim. Samo vi dođite da ja kažem vama sve. Može. Samo vi dođite do doktora Jusupa koji je stvorio ovu državu. Samo vi dođite. Dobro, možemo odmah doći. A di ste sad? Pa mi smo u Obrovcu. Dođi. Jesi ti taj, jesi? Dobar dan, jeste vi ovdje ili ste tu? Ja sam iz Jugoslavije. Dobar dan. SFRJ, druže Tito, vrati se, molim te. Znaš onu pismu. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste? Veronika. Drago mi, ja sam Mato. Hrvat po nacionalnosti. Ovo govori namjerno Hrvat po nacionalnosti. Ovo sve četnici oko nas. Ispričavam se, sad ću doći. Dobro, je li ja mogu s vama popričati? Ajmo tamo sisti. Di? Tamo uđi. Primaju nas u pomoćnu prostoriju, mjesto gdje inače piju kavu i puše. Jesu li vaši pacijenti i dalje vaši pacijenti ili čuo sam da su se otišli kod nekih drugih liječnika, da su prebacili? Hrpa pacijenata se razbacala. Zašto? Laži. Doktor Jusup ne radi, doktor Jusup je lud, bolesan, munjen i to je cijela priča. Znači, Kajla. A ko vam to radi? Općinska vjerojatno. Kad bi se znalo, bilo bi super, ali ne zna se. Doktor Jusup i Veronika nisu samo u poslovnoj, već i intimnoj vezi. Blago jesmo. Doktore, nećemo o tome, to je naša intimna stvar, privatno što bi se reklo, pa tako da ne želimo o tome. Nakon par minuta vode nas u ambulantu gdje primaju pacijente i ne prestaju s komentarima na račun onih koji ih kritiziraju. Doktore, mogu vas. Ovo je doktor Jusup, Hrvat po nacionalnosti. Pacijenti tvrde da su neuredni, vulgarni, nestručni, bezobrazni, vrlo upitnog zdravlja. Optužbe pljušte na račun male obrovačke ambulante. Popričali smo s bivšim pacijentima, s ljudima koji su se onda liječili. Zapustio sam sebe, jako bilo ružno ga vidjeti, uvijek je bio baš prljav. Liječnička odora mu je bila poderana. Prostačio... Pred pacijentima, ili? Da, pred pacijentima uvijek je imao razne priče, špotao i doktore, i ministre, i vladu. O tom problemu ista nam se ova obitelj obratila još lani. Kažu, problem traje godinama i u Obrovcu i okolici svi o tome govore. Također sam čula kontakt emisija je bila gdje se slušatelji javljaju u Eteru Živo, gdje su se žalili na taj problem i na doktora gdje je bilo rečeno da zna Zavod za zdravstveno osiguranje da su obavješteni, da će se nešto poduzeti, ali dugo nakon toga ništa koliko znam se nije poduzimalo. I dalje žive u tom kraju, pa kažu ne žele imati problema, zato govore anonimno, kao i bivša partnerica koja zbog djece ne želi otvoreno o tome. Problem je u tome da je on, po mojoj procjeni, skroz psihički otišao. On je u doslovce već psihijatrijski bolesnik po meni. To je jedan zlostavljač, psihički zlostavljač. Ja osobno protiv njega od 2015. od kad sam ja prekinula s njim vezu do dana današnjeg on konstantno naziva. 2 kaznena postupka imam koja se vode na općinskom sudu u Zadru, jedan zbog nametljivog ponašanja, drugi zbog prijetnje smrću. Kako vam je prijetio smrću? Što se dogodilo? Zvao je na posao i s obzirom da me nije mogu dobiti, prijetio je da će doći tamo i da će me ubiti, odnosno da će padati mrtve glave. I pokazuje nam i kaznene prijave, ali i poruke koje dobiva od doktora, ali i njegove nove medicinske sestre, od uvreda i vulgarnosti do molbi za prijateljstvo. Ne, to nije istina. A nije istina? Nije istina, da Bog da crkva ako istina. Sve je unutra. Ko da Bog da crkva? Ja. Pa nemojte to govoriti. Pričam se, ali moram tako reći. Ono na što su nas upozorili pacijenti čini se nije daleko od istine. Slika, vjerujemo, govori više od riječi, pa ovo nije ni potrebno previše komentirati. Dobro, recite vi meni ovako, meni su iz Hrvatskog zavoda za zdravstveno osiguranje rekli da je ovdje bila inspekcija. Što su oni utvrdili? A oni su smeće. Inspekcija je smeće. To govorim ja. Opet ružnu riječ kažem, ali oni nisu utvrdili ništa.
Informacije koje smo mi dobili ne samo da ne idu u prilog tvrdnjama doktora, već su dijametralno suprotne. Premda HZZO nije do kraja riješio pitanje ove priče, čini se da su pri kraju. Veronika i doktor optužuju sve, pa i kolege iz Doma zdravlja. Raskid ugovora znači gubitak koncesija, time i tjeranje na cestu. To je nemoguće. Kome treba uzeti tu koncesiju? Hvala doktore. To treba njoj oduzeti, jer ona nije završila za doktoricu školu, nego za medicinsku sestru. Koliko je prijava, kakve nepravilnosti i koliko je pacijenata otišlo iz ministarstva nisu ništa odgovorili. A iz HZZO-a još uvijek prikupljaju podatke. Dom zdravlja Zadarske županije, koji je vlasnik prostora, tvrdi oni s doktorom nemaju ništa. Vi možete reagirati tek u trenutku kada dobijete od HZZO-a nekakvu potvrdu da je s njim raskinut ugovor. Da je prazan taj tim i onda ga ja mogu popunjavati. Aha. Dakle, doktor Jusup ima dozvolu za rad, a kako sam doktor zapošljava i odgovoran je za medicinsko osoblje, i njegova Veronika, koja nije medicinska sestra, također je tamo legalno. Gleda kartone pacijenata, to je kršenje prava pacijenata. Ona je ljudima pobrisala kartone. Pojedini ljudi su imali velike probleme. Znam ženu koja je imala ozljedu na radu, morala je donijeti na komisiju u HZZO karton kompletan i kartona nema. Nijednog slova osim imena, prezimena i osobnih podataka u kartonu nije bilo. Bila sam nakon toga kod doktora jer su mi trebali tablete, međutim nisam mogla dobiti recept. Je bila navodno ta medicinska sestra koja ne zna niti se služiti sistemom, niti može slati tablete. Na kraju sam morala ići u ljekarnu gdje sam platila tablete jer su vidjeli što sam prije uzimala pa sam ne dali. U liječničkoj komori kažu da su dobili pritužbe na rad liječnika i da nadležna tijela po tome postupaju. Ni više ni manje. Kažu za sad samo toliko od njih. Cijelu ovu priču, osim para s početka priče, prijavila je bivša partnerica doktora Jusupa, žena koja je s njime provela dugih 7 godina u izvanbračnoj vezi. Rastali smo se u okolnostima najnormalnijim. Prekinuli smo vezu i to je to. Nikakvih nije bilo svađa, nikakvih potezanja, nikakvog razloga, s njim da se on nikako nije mogao pomiriti s činjenicom da sam ja otišla. I od dana kad sam otišla, od 12. mjeseca 2015. on me prestaje zvati. Ona kaže da je podnijela 2 kaznene prijave, da sad imate za nekoliko dana čak i sud. Mislim da je sud, ali se nikad ne pojavi. Nikad se ne pojavi na sud. Ja mogu ja. Dobro, a za vas je rekla da je vi stalno opsjedate sa kakvim porukama, da je šaljete na mesec. Molim. Pokazala je čak neke poruke koje ste slali. To nije, je istina je to. A gospođa, ako je mogu nazvati gospođom ili da izvijem na riječ, k***nom teškom državnom. Pa dobro, mislim, koristite uistinu jako vulgarne riječi, mislim, to baš nije u redu. Znam, ja se ispričam unaprijed, ali k***tina je teška. Dakle, kao što ste mogli vidjeti, problem je ovdje višeslojan. Medicinska sestra koja to nije, pacijenti koji bježe, liječnik koji u najmanju ruku ima osebojan karakter i vokabular, higijena upitna, odnosno posve neupitno neprihvatljiva. Totalne laži, izmišljotine. Pardon, doktore, ne milijuna, nego x milijuna. Dobro, x milijuna, I nisu ovdje samo problem u tome institucije koje očito predugo i presporo rade svoj posao, već i to što iste institucije dozvoljavaju ovakav rad, da liječe, ako se to može uopće nazvati liječenjem. Kome ste se vi obratili osim nama? Zavodu za zdravstveno osiguranje u Zadru. Jeste ikad dobili nekakvu informaciju? Da, oni su rekli da su poznati sa slučajem i rekli su neka promijenimo doktora. Pa je i našla, no mnogi drugi nemaju izbora, jer svi ostali su pretrpani poslom, pa i ne primaju više kartone. To je prestrašno i predugo traje, a sustav na nijednom levelu ne funkcionira. Eto, ni zdravstveni, ni ne znam kome se obratiti. Papira nema, ništa službeno, vrata ordinacije i dalje su otvorena. A doktor Jusup tvrdi, svi oko njega namještaju mu kajlu. Cijela općina, lokalna uprava, lokalna samouprava, na čelu sa kretenom, gradonačelnikom Antom Županom. Doktor Goran radi sve po zakonu i radit će sve po zakonu dalje. I ne šljivi 2% što Hrvatski zavod za zdravstveno i iz ministarstva iz Zagreba. To je Hrvatska, Karlovac, to je Hrvatska, ovo dole nije Hrvatska, ovo je Republika Dalmacija, ovo je druga država. Kad mi dođe pismeno, onda ćemo završiti vjerojatno na Vrhovnom sudu u Hrvatskoj. Hrvatska je Karlovac i Zagreb. I to je to. Razumijete? A to što neko ne voli doktora Gorana Jusupa, mene, ili voli, potom. Kako?
Kako? Ja to ne znam. Ne bi ovo bila priča da u njihovom radu ne ovise stotine onih bolesnih pacijenata, onih koji trebaju pomoć, onih koji čak i prljavoj bijeloj kuti vjeruju jer budimo realni, drugog izbora nemaju. Da su anonimci, bili bi i ostali